Lijep pozdrav, gledate plavo izdanje emisije Boje zemlje. Upoznajemo vas s običajima i kulturnom baštinom ribarskih mjesta, vodimo na razne ribarske manifestacije i donosimo priče s mora i priče o moru. Ostanite s nama i pogledajte što smo danas pripremili. U današnjoj emisiji donosimo: u Tarskoj vali održan izlov ribe u znanstveno-istraživačke svrhe. Laguristarski švoj dodijelio odluke o odabiru projekata za mjeru 5. Kada je u pitanju izlov ribe u Tarskoj vali, mišljenja su podijeljena. Dok se jedni protive ovakvoj vrsti ribolova, drugi se nadaju dozvoli za ponovno zatvaranje i povlačenje mreža. Nekad smo radili do mjesec dana, povlačili smo sve ručno, potezali smo ručno, ali onaj put je bilo više ljudi, interesantno, mladi ljudi i to smo bili. I plus je bilo vanjski ljudi, oko 100 ljudi nas je bilo koji smo povlačili mrežu. Krenuli bi od ulaska u Mirnu, preći Mirnu su prvi dan i poslije smo polako, normalno radili svaki dan po malo, jer smo, ali prvi dan smo radili 24 sata bez prestanka. Najviše je bilo cipli, rekordi su bili dva puta, 90. 9 vagona cipli i 71. bilo 7 vagona. To smo, 90. smo rekord napravili svih, kaj ja pamtim. A poslije po 4-5 vagona svake godine, dok je bio mir u Tarskoj vali. Posljednji komercijalni izlov ribe mrežama potegačama održao se u Tarskoj vali 2013. godine. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju zabranjen je ovakav način ribolova. Nije prepoznato takav način ribaranja u Europi i zbog toga se od samog ulaska, bismo rekli, mi na neki način suprotstavljamo i jednostavno pokušavamo uz pomoć ministarstva koje nas na neki način sigurno definitivno prati, i zbog toga smo bili nužni napraviti par, bismo rekli, takvih istraživačkih izlova da bi ministarstvo imalo sve potrebne elemente da bi moglo ići sa traženjem takvog jednog izuzeća, odnosno takozvane derogacije za izlov Tarske vale. Ušće rijeke Mirne stanište je velikog broja komercijalnih vrsta riba, a tradicionalni izlov obavljao se jednom ili dva put godišnje više od 900 godina. Ove godine, kao i posljednjih nekoliko, odrađen je u znanstveno-istraživačke svrhe. Splitski institut vrši jedno istraživanje koje je indirektno i direktno vezano uz više stvari. Prvo je vezano uz pokušaj i želju da se za ovaj tip ribolovnog alata napravi derogacija što se tiče Europske unije, znači izuzeće, da se ovaj tip ribolova održi i ostavi kako bi na ovom području se nastavio ovaj tip ribolova u smislu i izlova tradicionalnog, jeli, koji je već ovdje tradicionalan preko 900 godina. Institut za oceanografiju i ribarstvo zanima, osim ovog što se tiče tipa ribolovnog alata, odnosno načina izlova, tipa povlačnih mreža, koliko je taj učinak, koliko je taj efekat tog tipa ribolova na riblje populacije, a uostalom, ukoliko dotične lokalne institucije, poput ribarskih zadruga, a ukoliko neko želi da ima nekakvu koncesiju nad izlovom, što bi bilo najidealnije da se to napravi, je li, da se to napravi istraživanje u smislu koliki je efekat ovakvog tipa ribolova na riblje populacije. Zatvaranje Tarske vale pod nadzorom Splitskog instituta trajalo je 7 dana. To se zatvara cijele od takozvanog kamenolomnog na suprotnom stranu gdje je sad trenutno kamp. Definitivno ono što je važno ovdje kazati, da se na ovom području, bismo rekli malo širem području, da se ovdje neka zatvarala i uvala Peškera u Poreću, da se zatvarao i Limski kanal, bismo rekli,
da se Tarska vala zatvarala jedne godine od ribara, bismo rekli, sa područja današnje općine Tarvabraga, druge godine su zatvarali ribari iz Novigrada, tako da tu se zajedno poslije jedna velika, duga, bismo rekli, ribarska tradicija. Ono što je bitno isto tako iskazati da je upravo na ovom području osnovana prva ribarska zadruga u Hrvatskoj, znači u Hrvatskom priobalju daleka 1950. godina, bismo rekli, kad se osnovala prva ribarska zadruga. Jedan od ciljeva je utvrditi trenutni sastav lovine s osvrtom na tradicionalni način ribolova u Tarskoj vali, te koliko su uznapredovali procesi meridionalizacije i tropikalizacije u Jadranskom moru. U ovom trenutku sve više je tih tropskih elemenata u jadranskoj ihtiofauni, koji ne samo da se pojavljuju, nego već imaju tendenciju pomjeranja prema sjevernim područjima. U ovom trenutku, što se tiče tih vrsta, je najintenzivnija ta vrsta, najčešća ta vrsta, to je strijelko koji u stvari nije alohtona, nego autohtona, znači domicilna vrsta, međutim koja je proširila toliko svoj areal rasprostranjenja da je već dospjela i ovdje u sjeverni Jadran, i to po prvi puta na ovim niskim temperaturama, ne samo za Jadran, već za čitav svijet. Znači pojava ove vrste u ovim prostorima je u stvari jedna biološka senzacija. Ta stalna nazočnost u lovinama na neki način remeti strukturu ulova ovim tipom, znači ribolova, znači što narušava tradicionalni tip, a to je ta prisutnost stalnog cipla. Znači cilj je cjelokupne te lovine, da bude u lovinama bude cipak, što je tradicionalni način tog izlova na ovim prostorima, pogledajte prostoru Tarske vale. Kako bi građane educirali o pojavi i utjecaju strijelke skakuše, ponekoliko su živih primjeraka stigli iz pulskog akvarija. Pa iskoristili smo priliku, kolega nas je zvao iz Splita, da se danas love strijelke. Stoga smo došli po nekoliko primjerka kako bismo ih pokazali u edukativne svrhe u akvariju Pula. Mi smo ih imali, međutim nisu nam opstale, na početku nismo znali točno koliko njima možda treba temperatura i to sada već nešto više znamo i pretpostavljamo da će opstati i jedino trebaju nam manje jedinke. Prema prvim neslužbenim podacima u lovini je zabilježeno preko 60% strijelke skakuše, oko 30% cipla te 10% ostale ribe. Detaljna analiza biti će prikazana u izvješću za potrebe Ministarstva poljoprivrede. Znači, nama su bitni podaci bioloških parametara. Znači, s čime se ta strijelka hrani, koji su to parametri, znači na kojoj temperaturi egzistira. Mi smo ovdje po prvi puta za svijet utvrdili da se ova vrsta pojavljuje na ovako niskim temperaturama, što nigdje nisu zabilježene u svijetu. Znači, ispod 14 stupnjeva Celzijusovih, nigdje na svijetu strijelka nije zabilježena osim ovdje. Što je taj impuls koji tjera tu vrstu da biološki može doći ovdje i egzistirati na ovom području? To su predmeti istraživanja. Poglavito sad kada su ti podaci po prvi puta na svjetskom nivou. Znači, vi nigdje nećete u svijetu naći, ja kad sam prezentirao ove rezultate, to je bila senzacija da se ta vrsta uopće pojavi na temperaturama ispod 14 stupnjeva Celzijusovih. To je senzacija. Znači, mi moramo uhvatiti vremena, znači istražiti najprije s čime se ta vrsta doistinu, recimo, u novom okolišu, odnosno u novim uvjetima okoliša u kojima je ona došla, moramo vidjeti s čime se hrani. Znači, što je njezin glavni? Mi pretpostavljamo da je to cipal i da donekle utječe i na strukturu ulova. Ovakvim tipom ribolova na strukturu ulova utječe i ta nazočnost strijelke. Do sada je uvijek bila nazočno najviše cipla. Pet vrsta je, ali od tih je bio cipar zlatac. Znači, tradicionalno je cipar zlatac bio najčešća lovina. Iz Splitskog instituta potvrđuju kako ovaj način ribolova nije problematičan i kako bi se trebao nastaviti na području Tarske vale. Mislim da je to potrebno za Republiku Hrvatsku, barem na našem nivou, da se to dozvoli i da se na našem nivou to regulira. Znači, da se uvedu zakonski elementi i da se sprovede ono što se sprovodilo ovdje više od 900 godina. Mislim da mi već znamo i kada bi to trebalo raditi i kad su ti problematični momenti u tipu da ne bi utjecali na mrijest glavnih gospodarskih vrsta. Mi imamo podatke i mi smo spremni to sve podastrijeti i na
europskom nivou, znači što se tiče toga, što bi rekli pučki, podastreti Brislu te podatke, tako da što se toga tiče nema problema. Međutim, problem je, ja mislim, više u tom elementu da li naši političari žele to, da li to žele zatražiti uopće na nivou Republike Hrvatske, da se to traži od Brisla, mislim da tu nema nikakvih problema, samo je bitna politička volja da se to sprovede. Ja osobno smatram da bi se trebao nastaviti taj tradicionalni tip ribolova, ali u okvirima naših zakonskih regulativa i da se naravno dadu koncesije, pa ćemo vidjeti kako će to biti, ali generalno bioloških problema stvarno nema. Iako je planirano da će se jedan dio lovine pustiti natrag u more, kako ističu, zbog velike nazočnosti strijelke skakuše nije pušten, jer bi se time narušio uzorak glavne ciljane vrste. Jedan dio ulova otišao je na danju analizu Split, a manji dio koji je ostao u Istri je doniran. Iz ribarske zadruge se nadaju kako će se ostvariti nastavak tradicionalnog izlova Tarske vale, jer je taj izlov uz povećan izlov muzgavaca jedna od temeljnih aktivnosti na kojima je zadruga osnovana. U nastavku donosimo priču o podvodnom ribolovu. Video zapise nam je ustupio Vedran Vitez, a mi smo složili kratku priču. Uključite se i vi u kreiranje sadržaja emisije Boje zemlje. Šaljite nam vaše videozapise i fotografije iz ribolova, mi ćemo ih rado objaviti u emisiji.
Vaš oglas može biti objavljen u sklopu emisije Boje zemlje. Javite nam se na mail marketing@bojezemlje.hr ili putem društvenih mreža. Laguristarski švoj dodijelio je odluke o odabiru projekata za mjeru 5 i predstavio rezultate provedbe lokalne razvojne strategije u ribarstvu. S ciljem poticanja održivog razvoja lokalnog ribarstvenog i akvakulturnog područja i jačanja uloge ribarstvene zajednice, Laguristarski švoj dodijelio je odluke o odabiru 3 projekta za mjeru 5, odnosno organizaciju edukativnih događaja u svrhu jačanja svijesti o savjesnom korištenju ribarstvenih resursa te zaštiti mora i voda. Evo, danas smo dodijelili ukupno 3 odluke o odabiru za našu posljednju mjeru, mjeru 5 iz naše lokalne razvojne strategije u ukupnom iznosu od gotovo 504 tisuće kuna za naša 3 korisnika, Udruženje obrtnika Poreč, Turistička zajednica općine Vrsar i Ronilački klub Ugor, također iz Vrsara. Sa ovom mjerom 5, odnosno sa današnjim odlukama o odabiru, raspisali smo dakle sve natječaje i dodijelili sva sredstva iz omotnice koju smo dobili za programsko razdoblje 2014-2020. Za naš Lagur to je ukupno gotovo 12 milijuna i 306 tisuća kuna za 17 projekata sveukupno, odnosno imali smo 5 natječaja kroz 5 mjera. Svi projekti doprinijet će promociji ribarstvenog područja Lagura. Pa naš projekt je, zove se Jedi zdravo, čuvaj plavo i usmjeren je na razvoj pilot manifestacija, održivih pilot manifestacija na način da se bolje integrira turistički i ribarski sektor i to s naglaskom, odnosno u skladu sa zdravom prehranom i održivošću. Pa tako će se kroz ovaj projekt financirati razne edukativne aktivnosti kroz koje će ti ponuđači na manifestacijama zapravo naučiti na koji način nuditi atraktivno u street food obliku lokalnu ribu i gdje ju nabavljati. S druge strane, zašto je važna konzumacija naše lokalne ribe? I treći naglasak je na tome kako očuvati more i okoliš i morske resurse. Tako da će, znači, kraj tog, recimo kruna tog projekta biti 2 pilot manifestacije gdje će se u street food obliku nuditi te lokalne namirnice gdje se mladi naraštaj kao ponuđači, ali s druge strane lokalno stanovništvo i turisti nekako obrazovati kroz tu manifestaciju na konzumaciju lokalne ribe, na konzumaciju zdravih proizvoda, ali istovremeno i na očuvanje ribarske tradicije i zaštitu mora i morskih resursa. Mi smo htjeli našim projektom definirati u kojem smjeru se ribarstvo mora razvijati na području Poreštine i izrazito smo zadovoljni što nas je Lagur prepoznao, prihvatio naš projekat. U sklopu tog projekta nabavit ćemo novu opremu za našu kongresnu dvoranu koja nam nedostaje da organiziramo edukativni skup koji je u planu. Osim tog edukativnog skupa, mi ćemo napraviti logo, znak skupa, medijski popratiti sav događaj, ali naravno najvažniji cilj našeg projekta i ono gdje želimo svakako pomoći ribarstvu našim obrtnicima je izrada studije sa popratnim prezentacijama da se znade u kojem smjeru je ispravno ići sa razvojem ribarstva na našem području. Mi imamo veliki problem, da se godinama su se nataložile ili izgubile ribarske mreže koje su jednostavno zagadile naše sike, pogotovo siku koju imamo projekat gljiva. To je jedna od najljepših sika koja je tu na zapadnoj obali Istre. Znači, gljiva kao ronilačka destinacija je toliko interesantna, na njoj postoji jedan prirodni kip u obliku zatvorenog vrganja. I to i centri i klubovi žele posjećivati, posjećuju. Međutim, mene kao ribara, koji sam isto ribar, bavim se ribarstvom, me sram i kad vidim tolike mreže koje ostaju doli, i to za podignuti te stare ribarske mreže, zahtjevan je jedan projekat ovako, koji će nama pomoći u opremi. Znači, pomoći će nam svakako da nabavimo balone koji su jako bitni da naš klub to izvede, napravi. To će biti jedan među prvima
projektima i prvi značajni ekološki, ovako da kažem, projekt koji ćemo očistiti jednu takvu siku, probati je zaštititi, jer to se, kažem, godinama se taložilo, niko nije bio u mogućnosti te mreže izvaditi. Tako da se radujem tom projektu i bit će ih još, sigurno vjerujem da ćemo poći, to će biti prva sika koju ćemo htjeti očistiti, a ima ih još jako puno. Za raspisivanje natječaja Laguri Istarski švoj 2017. godine dobio je na raspolaganje nešto više od 12 milijuna kuna iz omotnice Uprave za ribarstvo Ministarstva poljoprivrede. Mi smo kroz ovu našu omotnicu pokušali strateški razmišljati, odnosno povezati sve ove mjere i projekte koji se financiraju, a na način, dakle, da postignemo što veći učinak, tako da jedan od strateških, odnosno dugoročnih vizija i ciljeva Lagura je povećanje potrošnje, dakle, ribe u odgojno-obrazovnim ustanovama, tako da smo kroz nekolicinu mjera povezali, dakle, i samo, dakle, mogućnost povećanja, tako da smo, evo, za naše vrtiće i škole financirali opremanje kuhinja. Sa druge strane financiramo, dakle, i naša vozila i prodajna mjesta, ali, znači, ta prodajna mjesta i vozila moraju garantirati prijevoz i imanje, dakle, minimalno 60% lokalne ribe u svom sveukupnom asortimanu. Svi projekti trebali bi biti završeni do kraja 2023. godine. Sa ovim zaključujemo ovo programsko razdoblje koje je iza nas 2014-2020 i okrećemo se, dakle, planiranju naše nove strategije, naše nove omotnice. Naravno da moramo čekati nadređene dokumente, uredbe Europske unije, naše Ministarstvo poljoprivrede, Upravu za ribarstvo da nam da pravila i omotnice za iduće programsko razdoblje 2021-2027 koje nas čeka, isto tako se nadamo, ovako lijepim i funkcionalnim projektima. Stigli smo do kraja emisije Boje zemlje. Pratiti nas možete i na našim društvenim mrežama i službenoj stranici www.bojezemlje.hr. Svi video prilozi i sve emisije dostupne su i na našem YouTube kanalu. Vidimo se za tjedan dana u istom terminu. Lijep pozdrav!